Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Pratite središnje vijesti za jedan televizije. Banovina se jutros ponovno tresla. Seizmološka služba zabilježila je u 11 sati i 52 minute umjeren potres magnitude 3,5 stupnjeva po Richteru s epicentrom kod mjesta Donje Jame, 11 km sjeverno od Gline. Potres se osjetio i u Zagrebu. Dok se za vrijeme Milana Bandića raspravljalo trebaju li nam fontane, sada se raspravlja što će se na tim istim fontanama projicirati. Iz gradske vlasti ističu kako su ograničeni na 50 termina, što navode i kao razlog što nije bilo termina za projekciju hrvatskih svetaca i blaženika na blagdan svih svetih, čime se prekinula šestogodišnja tradicija. A umjesto svetaca na Svisete, zagrebačke fontane krasila je alžirska zastava povodom početka tamošnje revolucije koja je prethodila proglašenju neovisnosti Alžira od francuske vlasti. Umjesto projekcije hrvatskih svetaca i blaženika kako je proteklih 6 godina bilo, ovogodišnji blagdan svih svetih na zagrebačkim fontanama prošao je u znaku alžirske zastave povodom Alžirskog nacionalnog dana. Što se dogodilo i zašto je dugogodišnja tradicija prekinuta, ne znaju ni u udruzi Kristov stol koja je do sada organizirala projekcije. Od početka je bilo komplikacija prilikom procedure, ona se tražilo dodatno, znači nekakvih 70 kuna biljega, izjava od javnog bilježnika da naša udruga nema nikakvih dugova prema gradu i sve je kompliciralo. Međutim, mi smo sve predali više nego na vrijeme, rok je bio 3 tjedna, mi smo sredinom rujnom to aplicirali i dobili smo neslužbeno od grada da će ići najnormalnije. Međutim, u ovaj petak prije smo mi doznali neslužbeno iz medija da projekcija iz nama nepoznatih razloga neće ići, da bi se grad očitovao tek u subotu. U priopćenju je stajalo, govori nam Tungus, kako je novo osnovano povjerenstvo odlučilo da će se projicirati alžirska zastava. Oni su nam poslali iz grada da odgovor takav kakav je. I znate, ona postoji stara izreka, papir svašta trpi. Oni su mogli svašta napisati. Ali su oni, znači, nas mogli obavijestiti o sredinom rujna da to neće ići. Mislim da bi u tom slučaju sve bilo u redu, bilo bi prihvatljivo. Mislim da su ovo sada, znači, samo nekakvo vađenje, nekakve izlike da se nama ne izađe u susret, odnosno da se prekine ta tradicija koja očito novoj gradskoj vlasti smeta. A nova gradska vlast je blagdan svih svetih na fontanama obilježila 31. listopada, no bez slika svetaca. Oni su napravili nešto samo ovako na brzinu su sklepali, napisali su da se obilježava dušni dan i dan svetih, datume su napisali i bila je jedna zapaljena svijeća, znači nisu prikazivali nikakve svece. Turistog dana Mirgo je obišao zamjenik gradonačelnika Luka Korlajt, koji je sve opravdao zauzetošću termina na fontanama. Nije nikakav ideološki prijepor, vjerujte, radi se o tome da je sa tvrtkom koja projicira stvari na te vodene mlazove, imamo zakupljenih 50 termina, puno je veća potražnja od ponude i Alžirsko veleposlanstvo se obratilo prije zakupivši taj termin za dan, za Alžirski nacionalni dan. A mi smo provjerili što o svemu misle naši sugrađani. A mora biti malo promjena. Ja nemam nič protiv toga kaj nema svetaca. Smeta li vam to? Ne, ne. Ne moraju prikazivati ni alžirsku zastavu, ni svece. Negodujem, eto što mogu reći na to. Kakve veze imamo mi s Alžirom? Sa svim našim problemima. Na dan svih svetih. Čudim se. Zbog Tomaševićeva. Jer on ne voli crku, ne voli ništa. Sve. Eto, sve to. Ukidanje projekcije osudili su u zagrebačkom HDZ-u, rekavši kako je time povrijeđeno dostojanstvo građana metropole. Što se događa u zagrebačkom dječjem vrtiću Jabuka, područnom objektu Trnava? Promicanje Tomaševićeve zeleno-lijeve ateističke ideologije ili zaštita i briga za djecu? Ako se pita majku koja je stala pred naše kamere, provode se teror i samovolja ravnateljice tog vrtića, Ljiljane Petrinec, koja je, čini se, poslušno osluhnula ideologiju platforme Možemo. Tako je nakon 6 godina prvi puta djeci zabranjeno izrađivati prigodne aranžmančiće povodom blagdana svih svetih, uz objašnjenje da to nije vjerski vrtić.
Ideološki obračun zeleno-lijeve platforme Možemo i Tomislava Tomaševića sve se više počeo prelamati i preko djece i roditelja u vrtićima. Sudeći prema izjavama majke djece koja pohađaju vrtić Jabuka u centralnom objektu u Zagrebačkoj Trnavi, vjerovali ili ne, vodstvo vrtića je zabranilo dječici da izrađuju cvjetne aranžmane povodom blagdana svih svetih s obrazloženjem da eto taj gradski vrtić nije vjerski vrtić. Evo, gospođo, prvo, tko od vaših ide u vrtić, kad je opisan, nešto sa nam da vam kažete za uvod? Unazad par godina moje djeca idu ovdje u vrtić, a konkretno slučaj ide mi kćerka koja je zadnje od prograz, zapravo od pre godine života ovdje. Ustavili su izradu cvjetnih aranžmana pod izlikom da se to nije smjelo napisati da je povodom Sisvete. A kom je to smetao Sisvete? Pa očito njima gore u upravi vrtića. Jer ako nama na koncu roditelji miješane skupine različitih vjera, nacija, problema i svega, nikome od nas nije bilo sporno i svi smo sudjelovali i svi smo kupili to, ne znam zašto je njima onda smetalo. Djeca su bila u šoku, razočarana, došla doma rasplakana. Uprava vrtića maltene mi uništila blagdan svih svetih. Kako su djeca reagirala? Ja, grozno, zato što su se tjedan dana veselili. Znači, neka djeca ne znaju pisat, ne znaju čitat, pa su onda oni crtali nama roditeljima što trebamo otići u dućan i kupiti. Obilazili su s nama samo da bi našli ono najljepše cvijeće i da oni to se... To znači da je uprava vrtića, zapravo pod navodnicima, uništila blagdan svih svetih. Uništila je blagdan svih svetih, da je to katolički blagdan i da nisu se smjele tako izraziti kako jesu. Znači, to je bilo iznimno razočaravajuće za svu djecu koja su na koncu sve te buketiće odradili s nama. A uprava vrtića se u međuvremenu očitovala da u suštini prebacila je kompletno cijelu priču na odgajatelje da oni nisu postupili. Dakle, maltene su iz vrtića priznali da je to nije zgodno povezivati izradu cvjetnih aranžmana sa kršćanskim blagdanom svih svetih i to u Hrvatskoj. Naša sugovornica se pita pa u kakvoj toj zemlji i kakvom to gradu mi živimo. U konačnici naše mišljenje je takvo da Hrvatska je katolička zemlja i uvijek će biti katolička zemlja i uopće nema potrebe da se ovakve bilo kakve ideje sputavaju i da su djeca spriječena izrađivati ovako nešto. Znači, do te mjere da su pojedini roditelji koji su između ostalog cijelu ovu ideju i financirali, kupili cvijeća, buketića i spužvice za svu djecu, pa čak i da ostane viška, da one budu kreativne. Ne. Zanimljivo, prijašnjih godina aranžiranje cvijeća se moglo povezivati sa Sisvetama i to nije bio problem. Znači li to da se ove godine dotična ravnateljica odjednom počela svojim kontroverznim potezima, a na štetu djece, dodvoravati Tomislavu Tomaševiću i platformi Možemo, koje očito i kroz ovaj slučaj provodi ideološki teror nad Zagrepčanima? Ovo je sad neka nova očigledna politika, da. Mislite da tu ima i neke politike sve skupa s obzirom na novu gradsku vlast? Uvijek ima politike jer ona je poznata kao Bandićev čovjek. Svi znamo da njega već unazad par godina nema i ne bi se čudila da se tu zaista i radi o nečem takvom. Jel imate osjećaj da se sad šteka gospodinu Tomaševiću s ovom nevjerskom politikom? Moguće, sve je moguće. Svi bi gradili novi stadion u Maksimiru. Htio je to i Tuđman, planirao i obećavao Bandić, onda i Mamić. Sada to čini Tomašević, a nedavno je i glasnogovornik vlade rekao kako će baš vlada graditi stadion u Maksimiru. Sada se oglasila i UEFA, koja bi s 30 milijuna eura subfinancirala izgradnju stadiona u Maksimiru, o čemu pregovara i s HNS-om.
Taj bi stadion imao 35.000 sjedećih mjesta, a u njegovoj gradnji uz UEFA sudjelovali bi naravno i HNS i Grad Zagreb. Eto, već godinama samo što ne dobijemo novi stadion, a sada je tu još jedna najava. Pitali smo naše sugrađane što o svemu u tome kažu. Slijedi glas Zagrepčana. Navodno je pao dogovor između UEFA i Dinama da o izgradnji novog stadiona koja bi trebala početi 2024. Vjerujete li u to? Pa ne vjerujem puno, ali što se tiče mene, ja bih volio da ostane ovako. Da. Ipak, to je uložen veliki novac i to je simbol nekako Maksimira tu. Da. Zar ne smatrate da treba novi stadion izgraditi? Ja, može novi, ali na druga lokacija. Ovdje ne bi ovoga dirao. Imam previše godina, svaki put sam do sada bio iz nevjere, ovaj puta vjerujem. Navodno će se rušiti, evo, postojeći stadion, na istom mjestu graditi stadion s 32.000 mjesta. Ja, pošto sam ja iz ovog kvarta i na svakoj sam utakmici bio od svoje 7. godine, ova lokacija mi puno znači, ne bi je mijenjao. A to je, vjerujem, volja većine. Smatrate da je ovo zapravo lokacija na kojem treba biti? Idealna je lokacija. Od kad znam za sebe, navijam za Dinamo i uvijek smo na ovom i ne vjerujem. Daj Bože da budem, ne vjerujem. Jednostavno ne vjerujem. Navodno je pao evo dogovor između Dinama i UEFA da će se graditi novi stadion 2024. Mislite da je to još jedna lažna obećanja? Da, mislim da. Što mislite, hoće li se ikad stadion izgraditi? Ako se izgraditi, mislim da se neće izgraditi tu. Smatrate li da Dinamo ipak treba novi stadion? A treba. A ko će financirati, ne znam. Evo UEFA, navodno. E onda je moguće. Navodno će se rušiti postojeći stadion i na istom mjestu izgraditi stadion s 32.000 mjesta. Pa dobro. Mislite li da je ova lokacija zapravo jedina ispravna? Pa ne znam. Bilo bi bolje na periferiji grada. Radi gužve, te velike i te navijača. Navodno će se rušiti postojeći stadion i na istom mjestu izgraditi stadion za 32.000 mjesta. A to je malo. Treba 50 najmanje. Mislite li da je ovo idealna lokacija, da tu bude i novi stadion? Je, lokacija je dobra. Ne vjerujem, evo, dok ne vidim da su stavili, da su srušili ovaj i lopate donesli i bagere, ne vjerujem. Što mislite, evo, zbog čega je toliko godina trakavica oko gradnje novog stadiona? Pa zbog vjerojatno nerješenih imovinsko-pravnih odnosa zemljišnih sa crkvom, sa gradom koji je u jednom trenutku samo preko noći preuzeo vlasništvo nad tim nekretninama. Tako da, kao pravnik, znam neke stvari o tome. Ali evo, zar se nije moglo pronaći dobre volje da se ipak stadion u glavnom gradu... Absolutno, ovo je sramota za cijelu državu, jer jedina država u Europi, ne samo u EU, koja nema adekvatan stadion. Uvijek je problem sa gradom. Mislim da... I dok je bil Bandić, ako se onda nije napravilo, teško da će se sad napraviti. Po meni. A sada malo nacionalne politike. Vladini predstavnici odbili su sve amandmane koje je oporba podnijela na rebalans proračuna za ovu godinu. Odbijeni su tako Mostovi amandmani o vaučerima za električnu energiju i o naknadama za ljude na Banovini koji žive u kontejnerima. Vladini predstavnici odbili su i amandmane Katarine Peović da se osigura dodatnih 100 milijuna kuna za vaučere za ugrožene kupce energenata, a nisu prošli ni amandmani Domovinskog pokreta vezani za populacijsku i demografsku politiku. Mjesečna naknada za svako dijete s prebivalištem u Hrvatskoj od 753 kune osiguralo bi ostanak obitelji i djece u zavičajnim područjima, kazao je Davor Dretar. No, uzalud, amandman je odbijen. Nakon korona krize i značajnog pada prometa, sada je u brojnim zračnim lukama došlo do oporavka, pa tako i u hrvatskim. Zračni promet u Hrvatskoj vratio se na razinu iznad 2019. godine, no nedostaje kontrolora leta, koji su tako uz ionako već stresan posao izloženi dodatnom pritisku kako bi odradili povećanu količinu posla. Njihova preopterećenost doslovce znači ugrožavanje sigurnosti zračnog prometa. Hrvatski kontrolori leta imaju slične probleme kao i njihovi evropski kolege. Manjak djelatnika zbog velikog porasta prometa ove godine, pa su izloženi dodatnom pritisku kako bi odradili povećani posao.
Tu su također direktive i regulative Europske unije koje se tiču kapaciteta i protoka prometa koji moraju ostvariti, pa se tako cijela struka stišće. Sukladno sa tim porastom prometa, odnosno vraćanjem na staro, imamo znači, dodatno opterećenje na kontrolore zbog toga jer je manja kontrolora. U korona krizi je masa zemalja u Europi također otpuštala radnike. Ne u tolikoj mjeri, ali ipak i to se dešavalo. Ne znam, neki su odlazili u privremenu mirovinu, ako su imali uvjete, tako da samim time je došlo do dodatnog manjka kontrolora u ovih par godina. Zračni promet u Hrvatskoj vratio se na razinu iznad 2019. No mnogi djelatnici kontrole letenja u međuvremenu su otišli u mirovinu. Kontrolori leta od proljeća su pregovarali s upravom kontrole leta, te su u međuvremenu odustali od štrajka zbog nerazumijevanja i prekida dijaloga. Međutim, shvatili smo i rekli smo da ćemo dati drugu šansu, pa smo i dali i na kraju smo ispregovarali sa poslodavcem novi kolektivni ugovor koji traje do kraja 2024. godine, u kojem smo poboljšali materijalna i druga prava radnika. Kontrola zračnog prometa iznimno je zahtjevno i stresno zanimanje za koje su potrebne visoke razine kvalifikacija, i često se u javnosti svodi isključivo na visinu plaća koje su, ako ćemo iskreno, daleko od najviših u Hrvatskoj, ali i puno niže od onih evropskih i onih koje se kontinuirano ponavljaju u javnosti. Riječ je o jednom od najkompleksnijih poslova uopće kojim se danas može baviti tek 1-2% ljudi na razini svjetske populacije. Smanjenje učinkovitosti i potencijalno ugrožavanje sigurnosti zračnog prometa neminovna je posljedica preopterećenosti kontrolora letenja. Stoga je smanjivanje te preopterećenosti od životne važnosti, jer njihova najmanja pogreška može biti kobna. U nastavku vijesti pogledajte što smo vam još pripremili. Policijska uprava Krapinsko-Zagorska objavila je detalje prometne nesreće kod Zlatara u kojoj je život izgubio 18-godišnjak. Nesreća se dogodila u Znožu, gdje je 18-godišnjak vozio neregistrirani motocikl prije stjecanja prava na upravljanje, te brzinu nije prilagodio uvjetima na cesti. Sletio motociklom u odvodni kanal, udario u most te poginuo na mjestu nesreće. Nakon očevida, njegovo tijelo je prevezeno u Zagrebački zavod za sudsku medicinu i kriminalistiku. Policijska uprava Karlovačka izvijestila je da su u protekla 24 sata evidentirana 3 kaznena djela kao i jedan prekršaj narušavanja javnog reda i mira u gradu Ogulinu. Dogodile su se 2 prometne nesreće. U jednoj je lakše ozlijeđena osoba, dok je druga prošla srećom samo s materijalnom štetom. Festival zagorskih delicija u okviru manifestacije Babić i Nikolači održat će se ove subote 5. studenog s početkom u 12.30 u sportskoj dvorani područne škole Hrašćina. Ova je manifestacija jedinstveno natjecanje u kulinarskim vještinama pripremanja slastica po starinskim receptima koje stanovnice Krapinsko-Zagorske županije čuvaju kao živu tradiciju gastronomskih vrijednosti Zagorja. Manifestacija Babićini kolači pruža priliku jedinstvenog uživanja u kolačima koje će za pobjedničku lentu 14. Babićini kolača pripremiti zagorske bake. Posjetite ovog vikenda Hrašćinu i uživajte u zagorskim slasticama. Gdje god odu, naši sportaši najčešće se vraćaju s medaljama. Ništa drugačije nije bilo ni na svjetskom prvenstvu u karateu održanom u Turskoj, s kojega se naša ženska reprezentacija vratila s 2 medalje. Sara Tomić osvojila je svjetsko zlato u kategoriji kadetkinja do 54 kg, dok je Emma Scardelli osvojila broncu u kategoriji do 21. godine do 50 kg. Evo što su djevojke rekle nakon povratka s odličima. Prvo svjetsko prvenstvo, odmah prvo zlato je palo. Čini se nestvarnim, ali desilo se. Bilo je i 6 mečeva, 5 je, to jest polufinale je bilo ono, krenulo je malo naopako, ali bila je diskvalificirana i pobjeda je došla na moju stranu. Pa još mi jako teško reći dojmove jer još nisam svjesna
što sam zapravo ja ostvarila u Turskoj, ali kroz nekih tjedan dana vjerujem da će ti dojmovi doći i da ću samo sebi govoriti. Ja sam bila treća na svjetskom prvenstvu, ali jedino što je ostalo baš u pamćenju, onaj osjećaj nakon završetka meča kad sam bila da je na semaforu 0-0 i da sam ja pobjedila, sam osvojila brončanu medalju na svjetskom prvenstvu i taj osjećaj je bio neopisiv. Kao i svi, ja sam isto tako prognozirala vrlo dobar rezultat Sare Tomić, s obzirom da je ona već od mlađih uzrasta jednostavno pokazala dominaciju u toj svojoj kategoriji. I ja bih rekla da ovo nije nikako iznenađenje, ova medalja, nego je to jednostavno samo potvrda njene cijele karijere od mlađih dana i evo, šlag na tortu, to zlato svjetsko. Možemo zaista biti zadovoljni s obzirom da evo, pred 3 godine na svjetskom prvenstvu u Čileu ponovili smo jednak i ovakav rezultat, dakle zlato i bronca sa prošlog svjetskog prvenstva. Međutim, mislim da smo na ovom svjetskom prvenstvu još ostvarili malo veći rezultat s obzirom na 2 plasmana 5. mjesta koje imamo, gdje su dečki Max Feuerbach i Karlo Panić došli do samog polufinala. Dakle, to je dokaz da su i naši kadeti juniori u vrhu svjetskog karatea. Tako da zaista vraćamo se doma sa pozitivnim dojmovima. Još informacije o vremenu u nastavku dana u Zagrebu bez većih promjena. Iznad prosječno toplo i bez oborina. No kiša bi ipak mogla pasti tijekom noći. Vjetar većinom slab, temperatura zraka oko 19 Celzijevih stupnjeva. Ipak malo niža tijekom noći, osobito u slučaju kiše. I dalje će prevladavati povoljne biometeorološke prilike, pa ni kronični bolesnici, niti meteoropati ne bi trebali imati tegobe uzrokovane vremenom. Pogledajmo još i kakav će nam biti četvrtak. U Zagrebu će biti djelomice sunčano s promjenjivom na oblakom. Prije podne na širem području grada mjestimica može pasti malo kiše. Vjetar uglavnom slab. Jutarnja temperatura zraka od 10 do 12, najviša dnevna između 16 i 18 Celzijevih stupnjeva. U Slavoniji, Baranji te Dalmaciji djelomice sunčano. Na zapadu zemlje promjenjiva na oblaka i ponegdje će pasti malo kiše. Većinom na sjevernom Jadranu, a ujutro kada će mjestimice biti magle i drugdje. Vjetar u unutrašnjosti slab, prema večeri do umjeren jugoistočni. Na Jadranu prije podne slab i umjeren sjeverozapadnjak, na večer će zapuhati jako jugo. Jutarnja temperatura od 5 do 10, duž obale i na otocima između 12 i 17 Celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna od 14 do 19, na Jadranu između 20 i 23 Celzijeva stupnja. U prvom dijelu dana će biometeorološke prilike biti još uvijek povoljne na Jadranu. No u nizinskoj unutrašnjosti Hrvatske bi mjestimična jutarnja magla i niska na oblaka te u zapadnim i sjevernim predjelima mjestimična slaba kiša mogle negativno utjecati na raspoloženje kod mnogih ljudi, a kod kroničnih bolesnika uzrokovati veće tegobe. U drugom dijelu dana će se u cijeloj zemlji biometeorološke prilike početi znatnije pogoršavati. Kod mnogih ljudi može se pojaviti razdražljivost, slaba koncentracija i nesanica, a kod kroničnih bolesnika pojačavanje tegoba od kojih inače pate. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat i 10 minuta. Ostanite i dalje uz program Z1 televizije. Želim vam ugodnu večer i doviđenja.